Poštovani gledatelji, dobaran dan, srećan pozdrav u još jednom izdanju emisije Zdravi bili Dalmacija na televiziji Jadran. Danas donosimo jednu zanimljivu temu i zanimljivog gosta, ali o svemu tome ćete znati više nakon jednog glazbenog broja. Opustite se uz jedan glazbeni spot, a onda se vraćamo ovdje u studio. Kao što sam i najavio, jedna zanimljiva tema, danas govorimo ovdje o plesu, jer ples nam svima treba, svi bi se trebali gibat, barem plesat ako ništa drugo. Sa mnom je ovdje u studiju Jure Leskur, inače predsjednik plesnog kluba Lambada iz Splita. Jure, dobar vam dan i dobro mi došli. Hvala vama na pozivu. Inače ste učitelj sportskog rekreativnog plesa. Tako je. Evo, već dugi niz godina od svoje sedme godine se bavim plesom. Cijeli svoj natjecateljski život, tamo to tako nazvat, u plesu, tamo do 28. godine sa svojom ženom Ivanom Žanetić-Leskur smo zajedno otišli na svjetsko prvenstvo 2018. i to je bilo naše zadnje natjecanje koje smo plesali kao par. Onda smo se posvetili obiteljskom životu i hvala Bogu dobili dva sina. Znači, teško je gura zapravo na dva kolosijeka, onako ozbiljno, pa natjecateljski. Sad ste tu u klubu, naravno, i učite neke druge, mentorirate i tako, ali teško se natjecat kad dođu neke obaveze druge. Kad ste profesionalni plesač ili da se bavite profesionalno bilo kojim sportom, morate 7-8 sati u danu izdvojiti za pripremu, za treninge. Mi smo imali treninge dva puta dnevno, po nekoliko sati. Svaki vikend odlazak na neko natjecanje. I sad, ako bi uklopili još i što smo i radili jedno vrijeme,
Učili smo mlađe i tako i odrasle rekreativnom plesu i sportskom. Kad se sve to uklopi, onda nedostaje sati u danu. Tako da smo se odlučili da se posvetimo učenju od 4 godine najmlađe pa stariji koliko god žele plesati. To ćemo se vratiti svakako, nego me zanima ono još kad već pričamo, kad smo načeli ovu priču, kad je došao taj moment kad ste shvatili ne možemo više biti profesionalci, ajmo mi obiteljski život i učiti neke druge, biti profesionalci kao učitelji. Pa gledajte, jednostavno išlo je jedno s drugim, jel, dugi niz godina, evo već Plesni klub Lambada postoji 11 godina. Radili smo maksimalno, trudili smo se da i naši plesači napreduju zajedno s nama i zajedno smo odlazili na natjecanja, ali željeli smo se posvetiti sebi, obitelji, jer smo praktički dosegli jedan jako velik nivo, visok nivo u plesu. Bili smo u polufinalu svijeta u profesionalnoj disciplini u Showdance Latin. To smo otišli na svjetsko prvenstvo u Čeljabinsku u Rusiji u 2018. I nakon toga smo se odlučili vjenčati i zasnovati obitelj i posvetiti se tome, naravno uz maksimalno predan rad klubu. Da, evo, rekli ste u klubu predan rad od 4 godine pa do ohoho. Koliko ima najmlađi član, koliko najstariji, ako možete pa, ovako... Trenutno, oko 3,5 godine djeca krenu sa plesom nakon vrtićkoj dobi. Tako tu razvijaju motoriku, koordinaciju, pokreta, naravno uz glazbu i ritam. Dodatno uveseljavaju i sebe i svoje roditelje kada krenu sa tim svojim prvim nastupima. Dok imamo naravno i ove rekreativne grupe ili priprema mladenaca za prvi ples. Isto tako i ljudi koji općenito žele naučiti malo plesat, rekreativno se baviti, ono 2 puta tjedno lagano za plesat u paru sa ženom ili mužem, kako god, malo se zabaviti dodatno uz ono klasičan posao što ljudi imaju, da se malo dođu odmoriti i uživati u tome. Da, evo, zanimljivo doći ovako mali od 3,5 godine, 4, ima li neka možda anegdota da je neki sportaš, neka sportašica sad već koji ostvaruju neke rezultate ili imaju neku veliku perspektivu, bili kod vas prvo u klubu pa su onda otišli na svoj sport? Pa dosta se zna događa da danas djeca imaju više aktivnosti, jel, osim škole šta idu, tako idu i na ples, imaju i glazbenu školu pa od, ono, kombiniraju ili 2 treninga, onda kasnije s vremenom odluči šta ih se više svidi. Naravno, dosta djece je tu koja se baš opredijeli za naše ove latinsko-američke standardne plesove, tako da ono, gotovo svaki mjesec smo negdje na natjecanju s njima, stalno su neka putovanja, tako da lipo je uživaju još kad se tu upoznaju, steknu nova prijateljstva i sve ono ugodno s korisnim spojenom. Dolaze li neki koji su možda u nogometu ili to njima još uvijek kao tabu, jer znam da nogometaši baš nisu neki plesači. Ali iznenadili bi se, nogometaši imaju jako dobru koordinaciju u nogu, tako mislim na kraju kreva, kad su dobri u tome nije im problem. Dosta je tu nogometaša koji se sada moraju pripremati za prvi ples, jel? Pa da sa svojom ženom se moraju, da žele to lipo uskladiti, da na kraju krajeva kad organiziraju vjenčanje, da i taj prvi ples bude dostojanstven i njima lijep i ugodan osjećaj. Da, sad ste baš spomenuli, radite znači sa tom djecom, radite i sa starima. To sam spomenuli i pripremate plesače za natjecanja, učite i djecu i radite s mladencima. Evo, to je interesantno, tu sigurno bude svega. Bude zanimljiva situacija, pogotovo odmah, ono, prvi poziv je, slušaj, Jure, ovaj moj ima 2 ili 2 noge, pomagaj odmah. Tako da, ono, većinom se uspostavi da su to momci koji se bave bilo ono, sportom ili su neka teretana ili nešto, nemaju nikakvih koordinacijskih problema, nego ono, osjećaj je sam takav malo nesigurnosti. To je većino što malo nedostaje, da budu malo sigurniji na kraju krajeva. Vole plesat, ali ne znaju. Tako, i onda malo kad ih naučimo par pokreta, uživaju ono na svom vjenčanju. Bilo koje vjenčanje da odu, bilo koja fešta, uz dobar bend i muziku, bitna je zabava. Tako da, na kraju krajeva sa svojom ženom dodatno uživaju. Je li bilo nekih situacija da neki nisu htjeli doći, pa kao ona me je dovukla, brak je upitan? U većem broju slučajeva su došli tu pod nekom kao prisilom, ali svima bude drago zato što nauče nešto novo i budu sigurni u to što rade. Na kraju krajeva danas se sve to snima, jel, i uz ovu tehnologiju sve to na društvenim mrežama brzo. I sve mora biti top, jer nema, pogotovo žele, svi mora biti najbolji. Žele najbolje izgledat, na kraju krajeva lipo je da se ljudi potrude za sebe i pogotovo za
sebi dragu osobu kada tako nešto žele napraviti. Ali kažete, znači došla je većina muških pod prisilom, pa nek se naviknu, idu u brak. Tako da ga. Moraju slušati. Mora im biti dobro, tako da u plesu je jedino da oni mogu voditi, da ih žena lipo može pratiti, ali cilj je da bude zadovoljna. Znači, ako žena mora biti zadovoljna, mora je biti dobro. Inače, i u plesu i životu, tako onda nama dobro. Je li puštao žene da vode onda u tom plesu ili da. Nekad u početku vi morate malo reagirati pa reći daj pusti ga na miru, čovjek da. Te mora voditi barem na plesnom podiju. Tako je, u početku se zna dogoditi da ono, one preuzimaju inicijativu, ali onda im kažem, gledajte, mora ga pustiti da on tebe može voditi, da može sve lakše naučiti, na kraju krajeva njima bude lakše tada. Jer ne mogu istovremeno dvije osobe voditi, neko se mora prepustiti. Tako da kad vide da njihov muškarac njih može voditi, onda i bude super. Da, što se radi s ovim mlađima od, dajmo reći, 3,5-4 godine? Koje su to neke grupe, kako da, su svrstane, čim se oni bave? S djecom od 4 do 6 godina se rade ove najjednostavnije koreografije, da oni mogu savladati pokrete i koordinacijski primjereno njihovoj dobi. Jer ono što ih s vremenom učimo, kako idemo, mi smo u latinsko-američkim standardnim plesovima i članovi smo Hrvatskog sportskog plesnog saveza kao sportski klub, da ih se od rane dobi priprema polako za natjecanja u latinsko-američkim standardnim plesovima, gdje su malo zahtjevnije koreografije i onda od početka kad djeca krenu u tim mlađim dobnim skupinama, onda koordinacijski im nije problem. Uh-huh. Da savladaju i zahtjevnije koreografije za par godina. Koje su onda to kategorije nakon negdje 6., 7, tu već su neki ozbiljni natjecatelji? Kada krenu u osnovnu školu, tada se priključuju, polako ih uključujemo u Hrvatski sportski plesni savez, gdje imaju pravo izlaska i na državna prvenstva i na kupove. Tada ono plešu i sambu, i čačića, rumbu, paso doble i jive. Ono, naravno, jedan ples po jedan ples, kako izlaze na natjecanja, tako skupljaju dodatne bodove i tako se i rangira po njihovom znanju i kvaliteti. Onda dolaze, ajmo tako reći, vjerojatno oni seniori, stariji. Tako je, iskusni. Iskusni, to su već ozbiljni plesači koje pripremate za natjecanja. Gdje oni prisustvuju, kako se pripremaju, koliko je vremena potrebno da bi zapravo bili uopće profesionalac. Čuli smo na početku, rekli ste morate dnevno 7-8 sati minimum. Da, gledajte, šta u bilo kojem sportu, poslu, kako god šta više radite, bit ćete bolji. Nema uopće tajne. Tako da, s vremenom, naravno, djeca krenu 2-3 puta tjedno, kasnije se to povećava na 4-5 puta tjedno, zato što ono, nekad su natjecanja pa mora se uzeti dan odmora nakon toga, jer to je isto jako bitno da se i odmore nakon napornog treninga ili putovanja. Tako da sve se mora na neki način dozirati. Kad je to malo veći nivo, mora se paziti i na prehranu, mora se paziti i koliko će se ulagati dalje na putovanja ili natjecanje ili razne kampove što odlazimo sa svojim plesačima. Baš smo ovaj tjedan doveli Gabrielu Pilić, koja je pobjednica plesa s zvijezdama i naša višestruka državna prvakinja u latinsko-američkim standardnim plesovima. Bio je Matija Novosel, koji je trener reprezentacije u Hrvatskoj plesnoj reprezentaciji. Ivan Jarenc, koji isto sudjelovao u plesu sa zvijezdama, tako da naše plesače stalno motiviramo da budu bolji i uče od najboljih. Na koje su to natjecanja za koje ih pripremate, gdje se oni odvijaju najviše, je to samo Europa ili... U Hrvatskoj gotovo svaki mjesec imamo negdje natjecanje, bilo to Split, Makarska, Zagreb, sjever. Tako da u Hrvatskoj skupljaju kao određene bodove za svoj rang i svoj nivo znanja. Kasnije, kada budu malo veći, onda ih vodimo na međunarodna natjecanja. Evo, prošle godine je organizirano prvo svjetsko prvenstvo za solo kategoriju. Do sad su svjetska prvenstva bila organizirana samo za parove, muško-ženske. A od prošle godine imali smo čast da naših 7 plesačica sudjeluje na svjetskom prvenstvu. U Majorci smo bili i drago mi je da smo poveli naše da sudjeluju i prezentiraju Republiku Hrvatsku na takvom svjetskom prvenstvu. Da, evo, zapravo ovo je i dobra prilika da najavimo i natjecanje koje će se ovdje održati, o čem se radi i kad se to događa, koliko se zapravo često događa, rekli sam, ja mislim, 2 puta u godini ili kako to već? Tako, evo, mi organiziramo Međunarodni festival plesa u svim disciplinama 16., 17., 11. Dalmatian Dance Trophy.
Ovo je deveta godina organizacije, sljedeća deseta je jubilarna, nadam se da će biti još bolje posjećena. Svake godine sve veći i veći broj natjecatelja, preko 3000 plesača iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije, velik broj plesača dolazi zato što evo, svake godine sve bolji plesači, sve veća kvaliteta i drago mi je da smo prepoznati u Europi što se tiče takvih natjecanja. Da, reći je ovih turističke zajednice u posezoni 3000 sudionika stvarno, dolazi ovdje. Gdje će se održati? U velikoj dvorani sportskog centra Gripe. Uh-huh. Tako da dva dana od jutra do mraka puno plesa i uživanja. Znamo, od onih od najmlađih od 4 godine do ovih starijih, ozbiljnijih, profesionalnih. Isto tako imamo i gala večer za najboljih 30 koreografija i za djecu i za odrasle. To je nedjeljom oko 8-9 sati na večer se zna događati. To je baš spektakl. Prošle godine smo imali evropski prvaci u hip-hopu i u osvajači medalja u jazz i show dance-u su došli u Split i plesali na našem natjecanju. Ako će to ovako izgledati u devetom izdanju, što nas tek onda može očekivati u onom jubilarnom desetom? Da, gledajte, svake godine organiziramo dodatno neke nagrade za gledatelje na tom natjecanju, tako da pokušavamo da naše natjecanje raste, jer tako smo i povećali plesnu kulturu u Splitu i Dalmaciji. Split je sad jedan od boljih i većih razvijenijih gradova što se tiče plesa. Nije samo i broj u pitanju, nego i kvaliteta, ali naši plesači i plesačice, isto tako i plesači i plesačice iz drugih klubova, ostvaruju izvrsne rezultate na međunarodnim natjecanjima, što mi je jako drago da mi kao kolege se podržavamo i da budemo zajedno još bolji. Da, kolega i konkurencija, i natjecateljska i radna, što je naravno dobro tako, da bi svi bili bolji. To je izvrsno, evo, bez obzira što se bavim možda i nekim drugim stilom, i to super je što smo velika većina u izvrsnim odnosima i međusobno se podupiramo, na kraju krajeva i podržavamo jedni druge, zato što nam je u cilju da ples se razvija i da bude svima bolje. Svi vesle u istom smjeru. Koji je neka brojka vaših članova otprilike možda? Pa što se tiče našeg kluba, oko 200-250 članova je u našem klubu. Što se tiče Splita, Split ima nekih 20-ak plesnih klubova otprilike, tako da ima velik broj djece koje sudjeluje od onih najmlađih do ovih starijih ili natjecateljskom nivou ili u rekreativnom. Nema tu ko u nogometu, otimam ti igrača, nego to je sve vjerojatno više zbog prijateljstava se odlazi, dolazi i dobra atmosfera. Više je opuštenije, tu eventualno znate kako roditelji i djeca biraju sport tamo gdje im je najbliže trenutno, pa ako bude nekakav veći nivo ili nešto tako, onda se rasprave nekim drugim stvarima kako nešto više postići i na kraju krajeva to omogućiti natjecateljima. Da, gdje se vas može pronaći, gdje vas mogu kontaktirati svi oni koji se žele priključiti vašem klubu? Jesu upisi određeni u nekom periodu godine ili se može bilo kad kogod je zainteresiran javiti i upisati? Evo, mi smo počeli upise već od 7. mjeseca, 90% tih grupa je već i popunjeno, tako da još je nešto malo ostalo mjesto za ove najmlađe. Tako da do negdje sredine 9. mjeseca vršimo upise i onda smo, kad popunimo grupe, godinu dana nema dodatnih upisa. To znači, tako last call je sad ovo. Da doslovno. Kažem. Ko želi. Tako da, imamo dvoranu na Dresine Slanovac 1 na Brdima i druga dvorana je u Solinu na Pirku Hektorovićeva 1. Tako da smo na dvije lokacije i tu nas možete pronaći. Znači, svi koji gravitiraju u Brdima i Solinu se znaju gdje će se javiti, imate neke mrežne stranice možda. Tako, Instagram i Facebook plesnog kluba Lambada možete posjetiti, tako da ili direktno na web stranicu se prijaviti, u ponudi su svi detalji oko termina i lokacija. Isto tako i kontakt broj ako kome treba za neke dodatne informacije. Zapravo, u 11 godina puno je bilo tih raznih nastupa, priredbi, humanitarnih akcija. Što vam je onako najviše ostalo u sjećanju? Pa ako pričamo o natjecateljskom dijelu, organizirali smo prošle godine Kup Hrvatske nakon, ja mislim, preko 20 godina da se nije održalo. Mi smo organizirali prvo finale, ove godine smo organizirali državno prvenstvo u latinsko-američkim plesovima. Tako da nam je drago da smo mi kao klub uspjeli dovesti tako velika natjecanja u Split. Što se tiče humanitarnih nastupa, uvijek se odazovemo
bilo kome kada se organiziraju pjevači. Znate sami da i pjevači se bez problema da zove, isto tako mi kao plesni klubovi uvijek se rado da zovemo na humanitarni nastup kada je potreban. Da, evo što me još onako možda zanima i javno cijelu, gdje je Hrvatska zapravo po tom plesu, koliko smo mi osvješteni i naravno koliko smo obučeni za ples generalno kad gledamo stanovništvo? Da, ne možemo se uspoređivati sa ono, većim zemljama poput Italije ili Rusije ili Njemačke, bilo kako, gdje je njihova populacija puno veća nego naša Hrvatska. Ali što se tiče plesnog nivoa, naravno sve ovisi o pojedincima. Znate da sam Split i Hrvatska ima vrhunske rezultate u svim sportovima. Evo vidite sad i olimpijadu, kako je bila i taekwondo i svake četiri godine nas obraduju. Isto tako u plesu imamo naše Viktor i Vanja, oni su svjetski prvaci u kombinaciji 10 plesova. Šta je vrhunski rezultat za Hrvatski sportski plesni savez, općenito i za hrvatski ples. Imamo tu dosta parova koji su sada u finalima međunarodnih natjecanja ili polufinala. Nije jednostavno doći kad vi na natjecanju imate preko 150-200 parova da se plasirate u najboljih 6 ili 12, to je stvarno vrhunski rezultat. Kao možda djeluje daleko, ali kad pogledate cijelu tu strukturu, onda vidite da je to stvarno super rezultat za Hrvatsku. Na koji su to plesovi koji se najviše možda izvode, koje najviše plesače vole? Od latinsko-američkih plesova, to je 5 plesova, to je samba, cha-cha-cha, rumba, paso doble i jive. Od standardnih plesova je engleski valcer, tango, bečki valcer, slow fox i quickstep. Znači 5 standardnih, 5 latinsko-američkih. I ima i kombinacija kad se svih 10 plesova treba odplesati. Mm-hmm. Tako znači, da treba se dosta kondicijski pripremiti da to bude funkcionira. Bude da, uistinu zahtjevno. Kako se radi kondicijski? Samo kroz trening plesa ili imate još neke... Osim treninga plesa morate imati kondicijskog trenera da vas usmjeri, jer intenzitet je takav da vi 10 minuta morate biti na plesnom podiju, po 2 minute vam otprilike svaki ples, od 1 minuti pa do 2 ovisno o plesu i kratka pauza od 15 sekundi između plesa i sve se odjedno mora odraditi. I onda što vam se dogodi da imate nekoliko rundi za plesati, pa iz četvrtfinala, pa polufinale, pa finale, onda se tu otprilike cijeli dan izgubite 2-3 kila, ali to je sastavni dio. Ali nekima to i paše. Da. I evo ovako, pri samom kraju emisije vas moram pitati, ok, rekli smo, ovdje smo pričali prije emisije, pa ste rekli nek se ljudi kreću, nek se bave bilo čim i sportom, da, i sportskim plesom i običnim plesom, nije bitno, ali ajmo sad konkretno, neko odluči upisati dijete ili razmišlja, koji su to benefiti koje ples donosi svakome od nas? Velika stvar je da kad se dijete krene u ranijoj dobi baviti sportom, zato što automatski razvija koordinaciju dodatno, socijalizira se s drugom djecom, ide na putovanja, uživa u svemu tome, dobije samopouzdanje, što je jako važno. Tako da grade se općenito ljudske kvalitete uz ove sportske gdje dodatno upoznavaju sebe. Da. Evo, ako se netko još dvoumio, bili poslao one najmlađe svoje na ples, neka pošalje, evo već možete ih se riješiti, od 3,5 godine primaju ljudi ovdje, mislim svaka čast. Tako je, da. Jure, moram se zahvaliti još jednom što ste bili moji gosti, naravno želim vam i dalji uspjeh vama i vašem klubu. Hvala vam puno. Evo, hvala još jednom, a vi poštovani gledatelji, naravno sad se odmorite uz poruke naših sponzora.
Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones amortizaciju venskog stresa koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Evo, s ovim smo stigli do kraja još jednog izdanja naše emisije. Nadam se da ste i danas puno toga čuli, da vam je naravno bilo zanimljivo. I što vam drugo poželjeti nego želim vam ugodan vikend. Osjetite uz program televizije Jadran i naravno malo iza plešite, gibajte se. Ugodan vikend, srećan pozdrav.